1. svibnja 2024. godine bio sam sa svojim roditeljima u Aljmaš na hodočašću. Hodočašće je bilo naporno i sam put je bio takav. Bilo je naporno hodati po Kalvariji, ali uspio sam. I time se jako ponosim. Pri povratku kući bio sam u restoranu uz rijeku Dunav. Kao i svakog puta bilo mi je naporno i zabavno, nikad neću zaboraviti hodočašća sa svojim roditeljima. Lajkajte ovaj video, također se pretplatite na moj kanal u znak podrške i podijelite ga. Vidimo se u sljedećem videu ili blogu. Bye!